Sočna torta sa kokosom sastojci kore 4 jajeta 20 kašika šećera 26 kašika mleka 26 kašika brašna 2 kašike kakao 2 kesice praška za pecivo 100g istopljene čokolade fil 1 le mleka 250g margarina 10 kašika šećera 250g kokosa ostalo 100g čokolade 100g šlaga priprema pena 100 umutiti 2 jajeta Postepno dodavajući 10 kašika šećera. Zatim dodati 13 kašika mleka i 50 g istopljene i ohlađene čokolade. Nastaviti još malo mućenje. isključiti mikser, izmešati u jednu posudu 13 kašika brašna, 1 kašik kakao i 1 prašak za pecivo pa dodati smesi od jaja. Pažljivo pomesati špatulom da se lepo sjedini. Onda testo sipati u okruglu tepsiju prečnika 28 cm. Staviti da se peče u zagrejanu renu oko 20 minuta. Proveriti čačkalicom da li je skroz pečeno. Na isti način napraviti čos jednu koru i kada se obe ohlade preseći ih tako da se dobiju četiri kore. Za fil staviti mleko da se kuva sa šećerom i margarinom isečenim na kocke kuvati na tihoj vatri dok se sve lepo sjedini i istopi. Onda skloniti sa vatre i dodati kokos. Sve lepo izmesati. Fil će biti malo ređi, ali tako treba. Kad se skroz ohladi onda se stegne baš koliko treba. U dublju šerpu ređati koru po koru, a svaku prelivati vrućim filom. Poslednju koru ne prelivati, Staviti u frižajder da se dobro ohladi i stegne. Najbolje preko noći. Sutra dan prevrnuti tortu na tacnu i izvaditi iz serpe. Preliti je istopljenom čokoladom i ukrasiti šlagom. Za najnovije recepte kliknite zvon like i subscribe.